Emin Bektić iz sela Jasenova kod Srebrenice mogao je živjeti bilo gdje na svijetu, ali se ipak vratio u svoj rodni kraj i tu je izgradio život po svojoj mjeri. Nakon 30 godina života u Njemačkoj vratio se na ognjište i ponovo podigao porušeni dom. Kad sam ja došao 99. prijavio se u Srebrenicu, ali nema nikoga. Pa ne možeš ti da vidiš picu da hoda po zraku, da čuješ, nema ništa, znaš šta je, nema ništa. Nakon godinu dvije kupio koza, posle su pojavljuše vukove, ne mre sa kozama i tako. Ono što Eminu najviše smeta kada je u pitanju povratak u Srebrenicu je to što su se ljudi u ovom kraju, kako sam kaže, odvikli rada. Sa ovakvim resursima i sa uloženim trudom ovdje bi se moglo živjeti dobro. Za nekakav povratak imaju donacije, ima ovo, ono, i onda svi lete dok ima donacije. Čim uzme donaciju, on odmah se vraća nek dalje, uzme tu, da li prezu, da li traktor, da li 20.000 posticaja da nekakvu kafanu otvori, radnju, mesaru. Aščincu, on radi mjesec dana, pare mane i odada. Obzirom da ima njemačku penziju, to mu je moglo biti dovoljno da živi bilo gdje. Povratak u Srebrenicu za njega je bilo pitanje života. Bosne nema nigdje na kugli zemaljsku. E sad, ako ti moraš naći ovako negdje zeleno tišinu i da kažeš ima bolje od ovoga, ja ću doći da vidim. Vjerovat ću dok ne dođem da vidim. Eto, pa možda je bolje, ali zovi me kad nađeš. Prije nekoliko godina, slika Eminovih kćerki koje jašu konje kroz snijeg obišla je svijet. Bila je to rijetka pozitivna vijest koja je nakon dugo vremena odaslana iz Srebrenice.